uz moju bih, dalje je bliže. Ove sedmice Skupština kantona Sarajevo trebala bi razmatrati nacrt zakona o prijavljivanju, utvrđivanju porijekla i kontroli imovine izabranih dužnosnika. Zagovornici zakona navode kako se dugo čekalo, ali da napokon postoji politička volja da se utvrdi porijeklo imovine funkcionera. Nacrt zakona predviđa da bi od trenutka stupanja na dužnost imenovani dužnosnici imali rok od 30 dana da prijave imovinu i njeno porijeklo. Predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Elmedin Konaković kaže, nakon primjene zakona ništa više neće biti isto, za početak u Sarajevu. Novi zakon o porijeklu imovine uvodi jedan potpuno drugi standard u odnosu svih izabranih zvaničnika i dužnosnika u odnosu prema javnim dobrima i dokazivanju porijekla svoje imovine. Nažalost, on ima slabosti u smislu da ne može biti retroaktivno primijenjen. Vjerovatno su utekli mnogi iz kantona Sarajevo sa ogromnom imovinom, kućama, jahtama, automobilima. Navodi se, za takve nema pravnog osnova koji bi podrazumijevao kontrolu o porijeklu njihove imovine ukoliko nisu i dalje dužnosnici u kantonu Sarajevo, zbog čega pojedini zastupnici smatraju da je zakon trebao biti drugačije formulisan. Ja lično bih volio da se primjenjuje retroaktivno na isti način na koji se primjenjuje zakon o porezima, gdje se retroaktivno naplaćuju porezi freelancerima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako da ja mislim da bi bio fair da se retroaktivno i političarima zaviri u njihovo porijeklo imovine i te sve sukobe interesa. Iz SDA poručuju podržat će prijedlog zakona, međutim navode takav zakon trebao bi biti na nivou federacije, a ne samo na nivou kantona. Ovaj zakon koji je u prijedlogu, u stvari on ima samo jedan dobar naslov. Sve ono što se u stvari nalazi unutar tog zakona su klasične izjave koje mi već imamo kroz centralnu izbornu komisiju i kroz zakon o sukobu interesa, tako da cijenimo da je ovo više jedan populizam, ali naravno dajemo podršku jednoj takvoj vrsti zakona. Iz SBB-a najavljuju da će podržati ovaj prijedlog zakona za koji se nadaju da neće ostati mrtvo slovo na papiru te da će odmah pri usvajanju početi i njegova primjena. Zaključuju, rasprava i izjašnjavanje o zakonu najbolje će pokazati ko se bori protiv korupcije i sukoba interesa, a ko tome daje podršku i to javno. O ovom zakonskom rješenju detaljnije u narednim minutama kolegica Amina Zornić razgovarala je sa kantonalnom ministricom pravde Lejlom Salihagić-Brčić. Evo dakle, vlada kantona Sarajevo utvrdila je nacrt zakona o prijavljivanju, utvrđivanju porijekla i kontroli imovine izabranih imenovanih dužnosnika i njihovih savjetnika. Šta je suština u biti ovog zakona? Suština ovog zakona je da nova politička vlast na kantonu Sarajevo pošalje jasnu poruku da smo u potpunosti spremni da se transparentno otvorimo prema građanima, da pošaljemo jednu poruku da je sticanje imovine javnih dužnosnika nešto što treba biti javno, što treba biti vidljivo upravo zbog visokog stepena pojavnosti korupcije u našem društvu, ono što je jedna od zamjerki koja se najčešće spominje i argument za kojeg mi očekujemo da će se najviše koristiti u osporavanju donošenja ovog zakona je činjenica da takav zakon ne postoji na državnom nivou, da se na određen način u neravnopravan položaj stavljaju dužnosnici na različitim nivoima unutar države i federacije. Međutim, mi želimo poslati poruku da ne možemo utjecati na državu, ali možemo utjecati na našu lokalnu sredinu, u ovom slučaju to je kanton Sarajevo, i želimo poslati poruku da smo spremni da transparentno učinimo dostupnim javnosti šta je to od imovine koju imamo. Prijave koje će se podnositi će s jedne strane sadržavati podatke o našim prihodima, a s druge strane o stečenoj imovini. Ako imate disproporciju između prihoda i stečene imovine vas ili bliskih članova vaše porodice, onda to jasno ukazuje da postoji neka pozadina koja nije u skladu sa zakonskim propisima i koju treba dodatno ispitati. Šta su to imenovani dužnosnici dužni prijaviti kad je riječ o imovini i njenom porijeklu? Imenovani dužnosnici, imenovani izabrani dužnosnici, postoji znači razlika između te dvije kategorije, bit će dužni prijaviti svu nepokretnu imovinu i pokretnine u vrijednosti iznad 5.000, to je također nešto što je evropski i svjetski standard po pitanju vrijednosti i nešto što otprilike i trenutni propisi koji regulišu slične, ne istu oblast, jer ponavljam, nažalost, nemamo propisa koji na nekim višim nivoima pokriva ovu tematiku, predviđaju u tim iznosima. Hoće li se zakon moći primjenjivati retroaktivno?
S aspekta retroaktivnosti trebamo razlikovati dvije situacije. Primjenjivat će se retroaktivno na dužnosnike koji budu zatečeni u vrijeme stupanja na snagu zakona. Evo konkretno, znači sada imamo novo imenovanu vladu, imamo novo imenovanu skupštinu, na nas će se taj zakon primjenjivati, neće se morati čekati godina dana za podnošenje tih godišnjih redovnih prijava, nego ćemo odmah po stupanju na snagu zakona biti dužni da podnesemo prijave o svojoj imovini u momentu kada smo preuzeli dužnost. Retroaktivno na dužnosnike koji sada nisu na poziciji nećemo moći primjenjivati, pošto je pravni standard takav da se ne dozvoljava da se retroaktivni propis primjenjuje na ljude na koje se on sad više ne odnosi. Po pitanju prekršajnih sankcija smatram jako bitnim napomenuti da smo zaista prekršajne sankcije postavili na jako visok nivo, izuzetno su visoke prekršajne sankcije i time se u stvari želi poslati poruka svima nama na koje će se zakon odnositi da smo dužni poštivati ga pod prijetnjom izricanja značajno visokih novčanih kazni. Novčane kazne su predviđene za situacije ako zakasnimo, ako podnesemo nepotpunu prijavu, ako ne prijavimo nešto što smo u međuvremenu stekli, a krivične prijave će se naravno odnositi ako Ured za korupciju kao provodilac i ured nadležan za vršenje kontrole nad ovim zakonom uoči da postoji disproporcija između prihoda i imovine koja je stečena tokom obnašanja dužnosti i 5 godina nakon dužnosti, znači ostajemo u sistemu i 5 godina nakon što završimo sa svojom funkcijom. Recite nam još odbor koji će vršiti nadzor zakona, na osnovu čega će on biti sastavljen? Skupštinska komisija koja će biti formirana više će imati funkciju da kontroliše, da vrši nadzor nad radom ureda, odnosno da vrši nadzor u smislu da li ured izvršava svoje obaveze. Skupštinska komisija upravo zato što je primarno političko tijelo neće imati nadležnosti niti obaveze da podnosi bilo kakve vrste prijava, jer tu onda odmah može doći do odstupanja, do podnošenja prijava tamo gdje nema mjesta ili čuvanja nekih svojih politički bliskih ljudi, zato neće imati tu nadležnost. Međutim, ja sam zaista ubijeđena i optimistična sam da će ovaj zakon ugledati svjetlo dana. Mi smo kao vlada se opredijelili da ostavimo jako dugu javnu raspravu po ovom zakonu u trajanju od 60 dana, jer smo svjesni značaja ovog zakona, svjesni smo materije koju obrađuje, važnosti i javnog interesa jednog ovakvog zakona i zaista želimo pozvati široki krug javnosti, nevladinog sektora, medija, građana, različitih organizacija koje se bave pitanjima borbe protiv korupcije, da se aktivno uključe u javnu raspravu. Spremni smo za svaku vrstu konstruktivne kritike, prijedloga, sugestija kako bi poboljšali i došli do najbolje moguće verzije ovog zakona kojeg bi, ja očekujem, Skupština trebala usvojiti u aprilu po okončanju javne rasprave. Ministrice, hvala lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vama.